Pripremamo baklavu. Baklava kraljica svih kolača. Baklava treba da bude bogata i ukusna. Probajte na ovaj način i baklava će vam uspjeti. Za baklavu vam je potrebno 500 g mljevenih oraha. Uvijek pomiješati jedan dio krupno mljevenih oraha ili sjeckanih. U orahe dodati 4 kašike šećera. Ovo je najjednostavniji recept za pripremu baklave. 500 g mljevenih oraha, 500 g jufke za baklavu. Baklavu premazujemo sa 250 g maslaca i 100 ml ulja. Lagano otopiti na umjerenoj temperaturi. Za agdu pomiješati 1 kg šećera i 1 litar vode. Staviti da kuha. Kuhati 15 minuta. Pred kraj kuhanja dodati limun izrezan na kolutiće. Nastaviti kuhati još 3 minute. Agdu je potrebno ohladiti dok pripremamo baklavu. Pripremiti 500 g jufke za baklavu. Tepsija je veličine 32 cm. Uraditi oblik. Hvala vam što pratite moj kanal. Ako se možda još niste pretplatili, možete to učiniti sada. Vaša podrška mi puno znači. Pokazujem jednostavne i praktične recepte na mom kanalu za kuhanje. Jufke prekriti i ostaviti da se ne suše. Tepsiju premazati otopljenim maslacem. Na dno stavljamo 4 lista. Svaki list premazati otopljenim maslacem. Pišite nam odakle nas gledate, iz kojeg grada ili države. Drago mi je da se družimo na ovaj način po cijelom svijetu. Baklavu nije teško napraviti. Jednostavan kolač. Nije potrebno puno iskustva i vremena. Samo pratite uputstva. Na 4. list stavljamo mljevene orahe. Rasporediti dio smjesi. Imamo dovoljno oraha. Baklava bude bogata i ukusna. Stavljamo 5. list. Svaki list je potrebno premazati otopljenim maslacem. Preko stavljamo mljevene orahe da prekrije cijeli list.
Nastaviti na ovaj način slagati baklavu. Za kraj ostaviti 5 okruglih listova za prekriti baklavu. U sredinu utrošiti sitne listove. Na isti način premazati maslacem i rasporediti orahe. Pratite postupak pripreme baklavi. Baklavu prvenstveno pripremamo za praznike i svečane prilike. Neizostavan kolač. Baklavu spremam 3 dana ranije prije praznika. Ovaj put prije Bajrama. Jer je ona sve bolja i bolja što duže stoji. Baklavu prekriti sa 4 lista. Svaki list premazati otopljenim maslacem. 5. list ostavimo za prekriti cijelu baklavu. Kao zaštitni list. Pratite postupak. Na kraju baklavu možete prekriti i sa više listova. To ovisi i od vrste jufke za baklavu. Nisu sve jufke iste. U svakom slučaju sve listove premazati otopljenim maslacem i baklava mora biti dobra i uspješan recept. Baklavu možete izrezati na način koji vam je najjednostavniji, po želji. Hvala vam što pratite moj kanal. Ako se možda još niste pretplatili, možete to učiniti sada. Vaša podrška mi puno znači. Pišite kako vam se recept dopada. Za rezanje baklave potreban je tanak i oštar nož. Na mom kanalu možete pronaći još recepata za pripremu baklave sa detaljnim uputstvima u veliki pleh i u veću tepsiju. Nadam se da će vam se i ovaj recept dopasti. Na kraju izrezanu baklavu premazati sa ostatkom otopljenog maslaca. Baklavu prekriti zaštitnim listom koji možete premazati sa malo maslaca. I baklava je spremna za pečenje. U zagrijanoj rerni na 180 stepeni 15 minuta. Nakon toga smanjiti na 150 stepeni i peći još 45 minuta. Vruću baklavu zaliti ohlađenom agdom. Natopite do vrha i ostavite da upije agdu. Nakon toga dodati još malo agdi. Baklavu nije potrebno pokrivati.
Ostavite da se ohladi na sobnoj temperaturi. Tek kad se baklava ohladi, prekrijem aluminijskom folijom i ostavim još cijeli dan na sobnoj temperaturi da stoji. Nakon toga pakujemo i stavljamo u frižider. Što duže stoji u frižideru, sve je bolja i bolja.